Dakle, kažem da Outreach program je u posljednje dvije godine pokrenuo proces pravljenja filmova, dakle dokumentiranja zločina koji su utvrđeni van svake razumne sumnje u sudnicama Haškog tribunala i prikazivanja istih ne samo u ovakvim forumima nego i na televizijskim stanicama širom regije kao i u drugim programima koje trenutno provodimo, a to su predavanja u srednjim školama, na fakultetima. Za sada to se, kako sam rekla, ne događa ovdje, ali se događa u Bosni i Hercegovini, Hrvatskoj i na Kosovu i do neke mjere u Makedoniji. I u Crnoj Gori također se odvijaju isti programi. Nadamo se da ćemo slično uspjeti uraditi tamo, naročito zato što imamo jako pozitivna iskustva u radu sa naročito mlađim generacijama koji su koliko god malo informisani o onome što se događalo u toku 90-ih vrlo zainteresovani, pa čak i onda kada one informacije, ono malo informacija koje imaju, uopšte ne oslikavaju realnost ratova. Znači, dosta se sa time susrećemo, naročito u Bosni i Hercegovini koja je podijeljena onako kako je podijeljena. Jako nam je drago kada odemo u škole u Srebrenici ili u Prijedoru ili u Zenici ili u Drvaru gdje su društva ili podijeljena ili gdje su se izmijenila demografija stanovništva, imati mogućnost razgovarati sa onima koji sada tamo žive i na neki način početi sa tim procesom otvaranja očiju i mlađim generacijama. Međutim, situacija uopšte nije tako svjetla, sigurna sam da će o tome biti riječi danas, naročito u smislu Prijedora gdje kada sam ja sam prošle godine bila tri puta u Prijedoru, dva puta od ta tri sam pokušala otići i u Omersku, mislim da si ti nekoliko dana prije mene pokušao to da uradi, znači pokušao smo ući u Omersku zato što smo snimali jedan drugi film, nije nam bilo dozvoljeno da uđemo. Drugi put sam pokušao ući sa žrtvama koje su došle iz Novog Zelanda po prvi put, tamo su završili nakon rata, htjeli su da vide gdje im je ubijen brat, gdje im je mučen otac i nije nam dozvoljen pristup. I onda smo napokon ušli u 6. augusta prošle godine kada je bila zvanična komemoracija za koju su uspjeli dobiti neku vrstu dozvoli. Međutim, to je ono nešto što se spominje pri kraju ovog filma od strane Eda Vulijamija, novinara koji je otkrio Omersku i Trnopolje, kao i od strane Željka Mejakića koji je osuđen za zločine koje je činio u toj opštini, a to je da to što mi mislimo da se neki zločini više ne mogu negirati ne znači da takvih pokušaja i dalje nema. Toga smo vrlo svjesni, ali ono što je Ed rekao i što je meni jedna od ključnih rečenica na kraju ovog filma, to je da je istorija napisana do neke mjere u Haškom tribunalu, ali je pitanje da li iko želi da je čuje ili da o njoj nauči.